Sveti Maksimilijan Marija Kolbe, rođen u poljskom gradu Zdunska Vola. Na krštenju je dobio ime Rajmund. Njegova majka Marija sjeća se najvažnijeg doživljaja iz Rajmundova djetinjstva. Rajmund je imao 10 godina, izgrdila sam ga, ni sama ne znam zašto. Otišao je u crkvu Svetog Mateja, vratio se potresen. Natjerala sam ga da mi kaže što se dogodilo. Rekao mi je, Gospa mi se ukazala, pokazala mi dvije krune, bijelu i crvenu. Nasmiješila se, pitala me koju želim. Izabrao sam obje, značile su čistoću i mučeništvo. Sveti Maksimilijan Marija Kolbe. Nacisti su početkom njemačko-sovjetske invazije na Poljsku 1939. godine odveli 9. rujna redovnike iz Niepokolanova u logor Antitiz. Pustili su ih nakon 3 mjeseca na blagdan bezgrešnog začeća 8. prosinca. Maksimilijan je nastavio tiskati list u Niepokolanovu, pruža utočište za 2000 židova izvrgnutih nacističkom progonu, kad je u jednom broju napisao: nitko na svijetu ne može promijeniti istine. Nacisti su ga uhitili i odveli 10. veljače 1941. godine u varšavski zatvor Pavijak. Zlostavljan je i pretučen. Transportiran je u logor Auschwitz, dobiva logoraški broj 16770. Kao svećenik te miran i pobožan čovjek, kod nacističkih stražara je uvijek zaslužio najteže poslove i najviše batina. Jednom prigodom su ga stražari toliko tukli da su ga ostavili da leži misleći da je mrtav. Krajem srpnja 1941. pobjegli su iz logora neki zarobljenici, te zapovjednik logora Karl Fritz odredio da će desetorica umrijeti zbog toga izgladnjivanjem do smrti u bunkeru gladi. Izabrao je te ljude. Među njima je bio jedan mladi narednik Fran Gajovniček, koji je molio za milost jer ima ženu i djecu. Maksimilijan Kolbe je prisustvovao ovim događajima i ponudio se da zamijeni tog mladog narednika. Zapovjednik je pristao nakon što je od Kolbea najprije saznao da je katolički svećenik. Maksimilijan i njegovi supatnici su mučeni glađu i žeđu, a Kolbe je predvodio umiruće zatvorenike u predanoj molitvi Gospi, te se njihovo pjevanje moglo čuti u logoru. Svaki put kada su stražari provjeravali stanje u čeliji, Kolbe je ili stajao ili klečao na sredini čelije, uvijek s mirom gledajući stražare. Nakon 2 tjedna samo je Kolbe ostao živ, te su ga nacisti 14. kolovoza 1941. ubili smrtonosnom injekcijom fenola kako bi ispraznili čeliju. Kolbe je samo mirno podigao lijevu ruku da mu mogu dati injekciju. Sutradan, na sam blagdan Velike Gospe, njegovo je tijelo spaljeno u krematoriju Auschwitza. Njegovi suvremenici se sjećaju da je godinama ranije bio izrekao: htio bih da radi bezgrešne izgorim do pepela i da se moj prah raznese cijelim svijetom tako da ništa ne ostane. Mm.
Mladi narednik Fran Gajovniček je preživio rat zahvaljujući svetom Maksimilijanu. U predvečer je blagdana Velike Gospe papa Ivan Pavao II. Proglasio ga je svetim 10. listopada 1982. Spomendan svetog Maksimilijana Kolbea je na dan 14. kolovoza, dan pred najznačajniji marijanski blagdan Velike Gospe.